Na kraju prvog povijesnog parlamentarnog samita Međunarodne krimske platforme. Zagreb je bio domaćin ova dva dana jednog velikog događaja, najvećeg međunarodnog događaja u povijesti Hrvatskog sabora i moram reći sa velikim zadovoljstvom da je sve prošlo u najboljem redu i u političkom, i u logističkom, i organizacijskom smislu. Tako da hvala svima koji su sudjelovali u pripremi, u organizaciji ovog samita, posebno našoj hrvatskoj ekipi, ali isto tako i našim prijateljima iz Ukrajine koji su dali jednaki doprinos u organizaciji ovog samita. Sudjelovalo je 43 delegacije uživo i imali smo 12 video poruka. Bilo je nekih zemalja koje su ovdje imale po dva predstavnika, s obzirom da njihovi parlamenti imaju dva doma. Dakle, ukupno je bilo više od 50 zemalja i međunarodnih organizacija. Zanimljivo je da su svoj doprinos dale sve članice G7. Isto tako, na kraju smo usvojili zajedničku izjavu koja je ponovo jasno dala potporu od svih sudionika ukrajinskom narodu i ukrajinskoj državi. Potvrdili smo isto tako da poštujemo teritorijalni integritet, suverenitet, jedinstvenost, neovisnost i međunarodno priznate granice Ukrajine. Isto tako osudili smo agresiju Ruske federacije na Ukrajinu, osudili smo nezakonite aneksije, povrede ljudskih prava i poslali smo poruku Rusi da se povuče iz Ukrajine i prekine rat. I u uvodnom dijelu želio bih reći da je na marginama samita održano, prema informacijama koje sada imam, 140 bilateralnih sastanaka. Dakle, sve države članice, predsjednici parlamenata i voditelji izaslanstava iskoristili su ovu priliku kako bi održali bilateralne razgovore i uvijek ovakovi forumi pomognu da se ljudi sretnu, da razmijene mišljenja i ojačaju bilateralne odnose između zemalja. Zašto je važan ovaj summit? Pa to je prvi puta da se u okviru Krimske platforme okupljaju saborski predstavnici, predstavnici parlamenata. To su ljudi koji su izabrani od naših građana i koji imaju izravni mandat da zajedno sa vladama, dakle čak da traže od svojih vlada da ne mijenjaju politiku potpore ukrajinskom narodu, potpore teritorijalnom integritetu, suverenitetu i međunarodno priznatim granicama. Dakle, ovdje se radi u prvom redu o političkoj inicijativi koja je poslala snažnu političku poruku, mi smo uz vas. Pokazali smo isto tako zajedništvo. Ovdje je bilo preko 50 zemalja i međunarodnih organizacija i jasna je to poruka i predstavnicima Ruske federacije i agresoru da se civilizirani demokratski svijet neće umoriti od potpore Ukrajini, da ćemo biti uz njih sve dok ne oslobode i posljednji centimetar svog teritorija. Pokazali smo isto tako i solidarnost sa ukrajinskim narodom i spremni smo na tome ustrajati do kraja.